U geografskom prostoru Makarskog primorja satkana je priča o bogatoj nematerijalnoj baštini koja je oblikovala identitet ovog područja kroz vijekove. Od prapovijesti i antike pa sve do mletačke, turske, francuske i austrijske vladavine svaka epoha je ostavila svoj pečat, održavajući se u tradicijama, običajima i kulturi lokalnog stanovništva. U ovom kratkometražnom filmu istražujem je kako su ovi različiti utjecaji oblikovali duh našeg primorskog kraja, otkrivajući priče koje leže duboko ukorijenjene u njegovim mjestima i prenose se s generacije na generaciju. Krenite s nama na putovanje područje gdje se susreću Jadransko more, planina Biokovo, a prirodne ljepote isprepliću s poviješću, stvarajući jedinstvenu kulisu za otkrivanje legendi, priča i narodnih predaja ovog kraja. Makarsko primorje geografski je smješteno u južnom dijelu Srednje Dalmacije, te se prostire od uvale Vruje na zapadu do mjesta grada Snojstva. Upravo uvala Vruja čuva legendu o potonulom gradu Pelegrinu koji se nekoć nalazio na ovom prostoru. Grad Pelegrin je zbog bahatih stanovnika bio proklet nakon čega je potonuo u moru. Od tada svake godine u božićnoj noći točno u ponoć iz mora gdje je grad potonuo izranja kočija koju vuku bijeli konji u kojoj se voze princ i princeza. Prema legendi u tom je trenutku potrebno uskočiti u njihovu kočiju, preuzeti uzde, konja, te tako omogućiti da grad izroni iz mora i vrati se na svoj nekidašnji položaj. Područje Makarskog primorja je zbog povoljnog položaja oduvijek bilo privlačno za život, a brojni izvori vode poput onih u mjestu Baška Voda također su imali važan utjecaj na rano naseljavanje ovog kraja. Uz mjesto Baška Voda vezuje se predaja o postojanju jezera na današnjoj Baškovskoj rivi. Navodno jezero je služilo kao vitorni izvor vode za Baškovođane i susjedna područja. Jezerska voda nije služila samo za piće, nego i za svakodnevne aktivnosti poput pranja rublja i posuđa, druženja, ali i ogovaranja i svađa. Na mjestu nekadašnjeg jezera danas se nalazi spomenik fontana s prikazom žena koja pere robu. Arheološki ostaci mogu skrivati tužne ljubavne priče. O jednoj takvoj priči nam ostaci rimskog groba sa ženskim kosturom i zlatnim nakitom u promajanju. Legenda povezuje arheološki lokalitet s pričom o djevojci koja je bila zaljubljena u mladog ribara s otoka Brača. Međutim, njihova sreća nije bila dugog vijeka. Djevojčicin otac planirao je udati za bogatog trgovca, na što djevojka nije pristala. Budući da roditelji nisu dozvoljavali njezinu vezu s ribarom, djevojka ubrzo svjedočila smrt svog voljenoga i zakopala se sa živa s mirazom. Još jedna ljubavna priča povezana je sa stečkom iz Drvenika. Mlada djevojka Anđelija iz Drvenika se zaljubila u seoskog dečka Ljubomira. Međutim, ona se morala udati za turskog vazalnog kneza Miletića iz Vrgorca. Par je zbog toga odlučio pobjeći, ali Ljubomira je ubila turska vojska. Ljubomirov brat je osvijetio njegovu smrt, a Anđelija se slomila od tuge vratila u selo. Umrla je 3 dana nakon što je dozivala svoju ljubav. Nedaleko od starog sela i crkve Svetog Jurja nalazi se ovaj Kostanićev greb. Cijena Biokova mogu biti inspiracija za ljubavnu priču, govori nam sljedeća legenda. Nevistina Stina, područje planine Biokova iznad Brela, prepovjeda priča o djevojci iz Dalmatinske Zagore koja se trebala udati u primorje. Unatoč majčinoj klijetvi izrečeno u trenutku opraštanja, svadba se ipak održala. No, kad je svadbena povorka prevođena mladoženjenom i mladom, stigli su na vrh brda iznad Brela, majčina se klijetva stvarila. Stijene Biokova gledane danas obliku obrise konja sa mladencima, mladenkinom veo te čitavu povorku svatova koji ih prati. O toponimu Makarska postoje brojne teorije, a mi ćemo vam ispričati jednu koja povezuje Feničane s nastankom imena grada. Feničani su dolazili u Makarsku luku loviti volke, vrstu puževa od koji su dobivali skupocjenu purpurnu boju za bojanje tkanina. Kako se purpurna boja na feničkom nazivala mukar, postoje nagađanja da je grad dobio ime upravo prema tome nazivu. U narodu se spominje duhovita priča o čovjeku koji se penjao na Biokovo. Kada se popeo na vrh i vidio kako je visoko stigao, poželio se odmah vratiti pa uzvikne idem dolje Makarska aka i tako je nastao naziv Makarska. Bez obzira na to je li Makarska dobila ime zbog feničke riječi, semitskog trgovišta ili latinskog mača, grčkih bogova i božica, složit ćete se da ima lijepo ime. Priče o vilama oduvijek su zabavljale i inspirirale naše ljude. Prema predaji, na prostoru planine Biokovo nekada su živjele vile i bijele i crne, a jedna biokovska špilja čak nosi ime Vilenjača. Vile su mlade i vitke, djevojke jako dugih plavih kosa i plavih očiju, a na nogama imaju magareća stopala. Govorilo se da njihovoj ljepoti ne može nitko odoljeti.
Kada bi srele mladića, zamolile bi ga da im splete kose u pletenice, a kada bi on to napravio, one bi ga darivale i dopustile da boravi s njima nekoliko dana. Ali, kada bi se vratio doma, nije smio reći gdje je bio. Noću bi znale ući u staju te kobilama i konjima splesti grivu, a ujutro bi vlasnik pronašao oznojenog i nervoznog konja zbog toga. Bijele vile su uvijek dobre. Ukoliko bi im se činilo dobro, branile su ljude od crnih vila. Priča se kako bi često odgajale ostavljenu djecu, a ta djeca bi odrasla u sretne i pametne ljude. Crne vile su suprotno s bijelima. Opake su i gađaju ljude kamenjem. Jedna polovica lica im je glatka i ljudska, druga dlakava i životinska. Jedna noga im završava stopalom, a druga magarećim kopitom. Glavna hrana su im mačke. U vrijeme turske opsade, narod se skrivao podno planine Biokovo, u čemu svjedoče brojne utvrde izgrađene na ovom prostoru. Jedna od njih je ova u predjelu Kotišina. Ovakve utvrde nisu samo pružale zaštitu, nego su bile i poprište za brojne predaje. Jedna od njih pripovijeda o seljaku Mati. Mate je vodeći stoku na ispašu primijetio Turke, te je javio narodu kako su u opasnosti. Zahvaljujući tome, narod se stigao povući u jednu pećinu u planini. U međuvremenu, Turci su zapalili selo, ali čovjek koji je ostao izdao je sumještane za zlatnike i otkrio vojsci gdje se nalaze. Kada je turska vojska došla do pećine, mještani su se branili bacajući kamenje. Turski beg je vjerovao kako će narodu uskoro nestati hrane, pa će se predati. Međutim, jedno jutro ga je pogodio kamen tvrdog sira, te je beg umro. Kad je vojska to vidjela, povukla se, a mještani su se vratili u selo i ponovno ga zagradili. Slična predaja zabilježena je u mjestu Igrane. Vezuje se za Zalinu kulu izgrađena u 17. stoljeću za vrijeme Kandijskog rata. Uz nju se vezuje povijesna predaja o junaku Zali, po kojemu je kula i dobila ime. Zale bi se sklonio u kulu i borio protiv Turaka. Poljevao ih je vrelim muljem, a jednom prilikom je zadnju grudicu sira bacio na Turke. Turci u čudu pomisle, kada oni sir bacaju, kako narod bježi iz tog mjesta. Kada je turski paša stigao u Makarsku, zovnio je Zalu da mu dođe u posjetu. Lukavi Zale je napunio punu torbu zemlje i ponio ju sa sobom. Kada je došao u Makarsku, paša mu je dao stolicu da sjedne i kaže mu: "Dobrodošao na moju zemlju." Zale, međutim, sjedne na torbu punu zemlje i kaže paši da je u krivu i kako nije na njegovoj zemlji. Kada je paša vidio koliko je Zale hrabar i lukav, oslobodio ga je. U vrijeme mletačke vladavine Makarani su dobili stolnu crkvu, današnju crkvu Svetoga Marka, izgrađenu u kasno baroknom stilu. Crkva je izgrađena na inicijativu biskupa Pijankovića, a upravo uz njega vezuju se brojne predaje. Jedna pripovijeda kako je biskupu, dok je odmarao ispred crkve Svetog Marka, nestala skupocjena papuča, koju je dobio od pape iz Rima. Makarani su mjesecima pokušavali pronaći biskupovu papuču, no bezuspješno. Prema predaji pronašla je jedna Mara iz Kotiša, radeći u svom vrtu. Jednog dana putnik je došao do njene kuće i zamolio je da mu da malo vode, a za uzvrat mu je ponudio jednu papuću. Ljutita Mare ga je odbila, vidjevši papuću, i pobjegala je u kuću. Putnik je otišao, a na tom mjestu se stvorio izvor vode, današnja Vrbica. Makarani vjeruju kako je putnikova papuća upravo ona biskupa Bijankovića, koja je nestala ispred katedrale. U blizini crkve Svetog Marka, Mlečani su u 18. stoljeću izgradili česmu pravokutnog tlocrta s prikazom trojice maskerona s bakrenim izljevima. U prošlosti je česma služila kao izvor pitke vode i mjesto za pranje rublja. Uz ovu česmu vezuje se priča o Luci Brekuji te bratu i sestri koji su jednoga dana došli na česmu natočiti vodu. Razigrani dječak zadirkivao je žene okupljene oko česme. Nakon što je razbio glineni sud, Luce Brekuja ga je prokljela i najavila kako će ga kazniti prije nego zaspe. Dječak je tu večer dobio treskavicu i buncajući je spominjao muhu Brekuju koja je došla po njega pa je molio majku da je uhvati. Majka joj je pokušala uhvatiti i ubiti, što je i uspjela kada je zvonik otkucao 11 sati. Nedugo nakon toga dječakova je obitelj saznala za kletvu i kako je Luce Brekuja umrla u 11 sati govoreći u snu: "Mali, evo me po tebe." Dječak je dobio naziv Ubimuva, a priča u dalje propovjeda kako je imao 5 kćeri rođenih na Svetu Luciju, ali od straha nijedno nije dao ime. Mletačkoj česmi u svom životu više nije pristupio. Početkom 19. stoljeća
Prostor Makarskog primorja bio je pod vlašću francuske uprave, o čemu danas svjedoče ostaci Napoleonove ceste kod mjesta Brela i mjesta Živogošća. Njemu u čast Makarani su podigli kamenu piramidu od bijelog bračkog kamena koju su 1809. izradili kipari Ivan i Antun Štambuk. Prvotno se spomenik nalazio na istočnom dijelu Marine Te pokraj Franjevačkog samostana, ali je dolaskom austrijske vlasti 1818. prenesen na današnje mjesto. Uz Napoleonovo ime vezuje se i legenda o tome kako je makarski narodni ples i lokalni folklorni ansambl dobio ime. Tempet je prema predaji bio jedan od Napoleonovih generala koji je boravio u Makarskoj. Budući da je bio ljubitelj folklornih plesova, naučio je Makarane plesati pritilicu. Narodni ples koji mu se svidio za vrijeme njegova boravka na Korčuli. Makarani su ples odmah zavoljeli i usvojili te je on postao makarski narodni ples. S našim plesom završavamo ovo putovanje i pozivamo vas da zaplešete s nama.